U srijedu 25. siječnja u Gradskom kazalištu Požega održan je svečani program povodom 123. obljetnice rođenja požeškog pjesnika Dobriše Cesarića. Svečanost je organizirana u sklopu projekta Cesariću Cesariću koji je započeo 10. siječnja na dan Cesarićeva rođenja, polaganjem vijenca na njegovoj rodnoj kući. Osnovna škola Dobriše Cesarić provodi ovu manifestaciju već 18 godina. Mogli ste vidjeti učenice koji su se pripremali za ovaj projekt i razne literarne i likovne radionice u kojima su sudjelovali svi. U današnjem programu su pretežito sudjelovali učenici nižih razreda. Umorne mi ruke, leđa mi. Krenuli smo prije 18 godina i kroz sve te godine prošlo je doista 18 različitih motiva iz Cesarićeve poezije. Ovogodišnji motiv je čovjek i evo nastojali smo povezati prvenstveno umjetničke skupine, ali kroz jedan film, kroz jednu TV reportažu uključili su se i ostale izvannastavne skupine. Godine nastojimo povezati i ostale ustanove u našem gradu. Ove godine to je osnovna škola Antuna Kanišlića, katolička srednja škola s pravom javnosti, udruga Matko Pejić i glazbena škola Požega. Cilj je bio Cesarićevu poeziju reinterpretirati. Tako da je jedna od aktivnosti i pisanje literarnih radova i objavljivanje u zbirci Staza koju izdajemo svake godine. U doba pandemije i korone išli smo digitalno, ali evo ove godine se ponovno vraćamo tiskanom izdanju Staze. Jednostavno učenici su se odlučili na ovakav oblik suradnje. Ponekad nam je to izložba, prošle godine smo radili izložbu u galeriji Tunel, Cesarić u Požegi je bio naslov, a ove godine smo se nastojali bazirati na programu izvedbenom i evo prikazati u Gradskom kazalištu Požega.